Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal Daj kolačić. Ja sam Lorena i danas ćemo raditi poznatu francusku slasticu pod nazivom makaronsi. Znam da mnogima zadaju glavobolje, međutim danas ću vam pokušati pokazati kako ih možete na što jednostavniji način napraviti kod svoje kuće. Od sastojaka su nam potrebni bjelanci sobne temperature, šećer u prahu, fino mljeveno bademovo brašno, a za šećerni sirup kristal šećer, voda i po želji bojilo u prahu. Za početak ćemo prosijati bademovo brašno i šećer u prahu. Kod odabira bademovog brašna jako je bitno da odaberete namjensko brašno za makaronse. Ono je blanširano i jako fino mljeveno. Dolje u opisu videa ću vam staviti gdje sam ja svoje bademe nabavila, pa možete pogledati. Ove suhe sastojke moramo obavezno prosijati barem 2 ili 3 puta dok ne odstranimo sve grudice i ne dobijemo finu prašinu. Ukoliko ne odstranimo sve te grube dijelove, makaronsi će nam u konačnici imati grubu površinu, a mi bi ipak željeli dobiti glatku. Kako prosijavamo smjesu, u situ će nam ostati grublji komadi koje ćemo ili baciti ili koristiti za neki drugi kolač. Ponavljamo postupak kako bi opet odstranili preostale grube komade. Također bi vas upozorila na odabir šećera u prahu. Koristite najbolji koji možete naći, zato što vam u onim jeftinijim varijantama uvijek dodaju nešto škroba, a ono nam opet mijenja teksturu makaronsa. I evo drugi dio krupnog bademovog brašna koji odstranjujemo. U ovu finu prašinu od šećera i badema ubacujemo 35 grama bjelanjka. Uz dijelo od miksera stavljamo 40 grama bjelanjaka, te im dodamo tartar kremu koja će nam stabilizirati bjelanjke. Dok miksamo čvrsti snijeg, odmah radimo šećerni sirup. U posudicu stavimo kristal šećer, vodu i bojilo po želji. Ja ću ovdje koristiti rozu boju. Sirup stavimo odmah kuhati na najjaču vatru i pritom koristimo termometar jer želimo dostići temperaturu od 118 stupnjeva. Malo ćemo pomiješati da nam se smjesa ujednači. I čekamo da sve skupa zakuha, pa provjeravamo temperaturu termometrom. Boja ovako djeluje dosta jaka, ali kada ju pomiješamo sa bjelancima, ona će nekako malo izblijediti. Kada smo dobili snijeg od bjelanjaka, malo ćemo smanjiti snagu miksera, tako da nas vrući sirup kad ga budemo uljevali ne poprska. Ulijemo sav sirup u stjenke posude i nastavimo miksati naše bjelanjke. Evo ga. Kad smo izlijeli sav sirup, opet malo pojačamo snagu i miksamo do čvrstog snijega. Evo ga, bjelanci su nam gotovi.
I dobili smo čvrste vrhove. Sada ćemo taj snijeg prebaciti u našu smijesu sa bademima i šećerom u prahu. Sada ćemo dio naših bjelanjaka dodati u smjesu od badema i miješati ćemo dok ne dobijemo pastu. Ovaj postupak se zove makronaž i najbitniji je tijekom izrade makaronsa. Miješajte dok vam se svi suhi sastojci ne ukomponiraju u bjelanjke. Evo ga, skoro smo gotovi. Dobili smo gustu pastu. Sada nastavljamo sa dodavanjem bjelanjaka i sa prozračivanjem smjese. Miješamo laganim kružnim pokretima dok nam se sve ne sjedini. Smjesu možete lagano i pritiskati uz stijenke posude kako bi se ujednačila. Ovo nam je zadnje dodavanje i sada moramo biti malo pažljiviji. Dakle, samo prebacujemo smjesu odozdo prema gore i lagano je onako pritišćemo. Uvijek radim nekako kružne pokrete i po stijenkama posude povlačim svu smjesu kako bi nam bila savršeno ujednačena. Vidite kako je boja sad već nekako bljedo roza, baby roza, a stavili smo gotovo cijelu žlicu boje. Sve su vam boje drugačije, ova koju ja koristim je prirodna pa je zato nešto slabije pigmentirana. Miješamo cijelo vrijeme i povremeno stanemo kako bi provjerili kako nam curi smjesa. Ovo još nije dobro, znači nije to ta faza, jer nam ne kaplji ujednačeno, nego u hrpicama. Nastavljamo dalje. Znači, najgore što vam se može dogoditi prilikom izrade makaronsa je da ih premiješate, jer onda im zapravo nema spasa. Bolje da ih malo manje miješate nego previše. Tako ih već nekako možete spasiti. Evo ga. Sad ćemo isto malo stati da provjerimo u kojoj je fazi. Ajmo vidjeti. Ovo se sad već malo bolje drži. I morate pogledati kako vam se već nakon nekoliko sekundi ravnaju ovi vrhovi koji padaju sa špatule. Dakle, cijela se smjesa nekako počinje lagano ujednačavati i nivelirati. Još ćemo par pokreta i to nam je to. Možete ih i ovako u stijenku posude također malo gurnuti. Evo ga. Ja bi sada stala. Vidimo kako se smjesa sama širi i ujednačavaju se ovi vrhovi koji nam kaplju sa špatule. Već se nekako više povezala. Više je elastična nego prije. Evo, to bi bilo to. Sad ćemo smjesu prebaciti u slastičarsku vrećicu na koju sam stavila okrugli nastavak i istiskivat ćemo makarone.
Pripremiti ćemo jednu slastičarsku vrećicu iz koje ćemo istiskivati makaronse i staviti ćemo ovakav okrugli obični nastavak, ne znam kakav imate doma, ovaj tu moj je promjera 1 cm. Tako da ćemo sada ga gurnuti do kraja, da bude sve čvrsto i pretresti ćemo unutra smjesu za makaronse. Vršak ćemo malo ovako zavrnuti, tako da nam ne iscuri sa smjesa i okrenuti ćemo ga prema gore. I možemo na najobičniji vrč ovako nataknuti da dobijemo lijepi spremnik čvrsti gdje ćemo uliti našu smjesu. Jednostavno sve pretresemo, vidite kako u lijepom gustom lazu to pada, to je ta tekstura koju mi tražimo. Evo ga. Kada smo svu smjesu pretresli, možemo pripremiti pleh na kojem ćemo peći makaronse i istiskivati. Koristit ću silikonski podložak baš za makaronse sa već prethodno iscrtanim krugovima, pa će mi svi biti jednake veličine. Ukoliko vi nemate ovakav podložak, nije neka frka, možete koristiti i obični papir za pečenje, a ispod ćete si isprintati šablonu sa krugovima i onda ju maknuti kada istisnete sve makarone. Evo ga, sad ćemo krenuti istiskivati. Ovdje nam je već pripremljena smjesa. I polako krećemo. Zavrnemo vrećicu čvrsto. Kada dođemo do ruba prvog ovog kruga, stanemo zato što će se ta smjesa i dalje širiti i nivelirati, tako da nam budu svi jednake veličine. Istiskujem ih ravno od ozgora, znači iz nikakvog kuta, tako da radim lijepi koncentrični krug. I već možete primijetiti kako su se ovi proširili skroz do ruba, znači skroz su postali ravni. I ovaj dio kad završavamo istiskivanje se već nekako malo slegnuo. Znači kroz kojih 10-ak sekundi vidjet ćete kako su svi postali ipak nešto ravniji. Dalje nastavljamo dok ne popunimo cijeli pleh. A onda ćemo dobro izlupati ove naše makarone kako bi istisnuli sav zrak. Sada moramo nekoliko puta udariti plehom u našu površinu kako bi izbili sve zarobljene mjehuriće zraka unutar ovih ljudskih makarona. Tako da ne bojte se, par puta baš udarite sa plehom. I vidjet ćete kako vam se već na površini pucaju ovi mjehurići. A smjesa se već proširila do krajnjeg onog kruga koji nam je iscrtan na našem podlošku. Već vidimo tu na površini kako lagano izviru ovi balončići, pa ih lagano sa čačkalicom samo poravnamo. Pa idemo tako na sljedeći. Tako ih sve redom poravnamo. Ako ne razbijemo te mjehuriće zraka, kasnije će nam puknuti ljuska i nećemo dobiti lijepe glatke makarone.
Sada kad smo dobro izlupali naše makaronse i razbili sve mjehuriće, moramo ih ostaviti da se suše. Ostavimo ih na sobnoj temperaturi, otprilike sat vremena ili dok vam površina na dodir posve ne bude suha. Dakle, treba se stvoriti jedna tanka opna i postaće vam nekako mat. Znači, neće vam više biti ovako sjajni kao što su sada, nego će vam se nekako zmatirati. To znači da su oni gotovi, osušeni i spremni za pečenje. Tako da sada sat vremena odmorite, skuhajte si kavu, pa se vidimo poslije. Dok nam se makaronsi suše, napraviti ćemo punjenje za njih. Danas sam se odlučila za ganaš od tamne čokolade i pire od malina. Samo zato što je meni jako ukusan, međutim vi možete napraviti bilo kakav nadjev po svojoj želji. Bitno je da je kompaktan i čvrst, te da nam lijepo komplementira uz okus makaronsa. Upravo zato što koristim malinu sam ih i obojila u rozo kako bi se uklapao okus sa izgledom. Pa ajde krenimo. Evo vidimo da su se posve osušili sada, postali su mat i kada ih dirnemo ništa nam ne ostaje na prstu, dakle možemo ih slobodno dirati, skroz su suhi, suha opna. Sada ćemo ih staviti peći u pečnicu na 150 stupnjeva od 13 pa do možda čak i 15 minuta. Moramo ih pratiti, nakon 5 minuta će se već podići ono stopalo dolje karakteristično i onda ih nadalje samo sušimo do kraja pečenja. Evo naši makaroni su pečeni i poslije su se ohladili. Nemojte ih ni pokušavati odvajati od površine dok su topli, zato što će vam se zalijepiti. Dakle, sad vidimo kako trebaju izgledati oni zapravo od ispod. Znači, skroz su nam sjajni, lako se odvajaju i poslije su suhi. Sada ćemo ih napuniti. Evo, izvadili smo ga naš iz frižidera. Kao što vidite, on se već stisnuo, jako je učvrsnuo, te je spreman za punjenje makaronsa. Sada ćemo prebaciti, odvojit ćemo ovako foliju od površine. Malo ćemo ga promiješati sa špatulom i napuniti ćemo slastičarsku vrećicu. Na vrećicu sam stavila jedan malo širi nastavak kako bi što veću površinu obuhvatili makarona, tako da nam bude nekako ujednačen taj sloj prilikom punjenja. Pa ćemo sada prebaciti lijepo ovako vrećicu preko ruke i pokupiti ćemo cijeli ganaš unutra. Evo ga. Spremno je za punjenje. Evo, tražimo otprilike iste polovice, tako da nam budu jednake. I sada ćemo ih napuniti. Na sredinu istiskujemo malu količinu ganaša. I poklopimo sa drugom polovicom.
lagano ih ovako okrećemo, tako da nam punjenje dođe skoro do kraja, da nam izgledaju poput sendviča. I tako nastavimo sa svim makaronima. Ovako napunjene makaronse ostavite minimalno 24 sata u hladnjaku da vam omekšaju. Vidjet ćete kako će vam lijepo punjenje prodriti u opnice i dobit će fini okus maline i tamne čokolade, a ova će vam površina ostati hrskava. Ovo će biti pravi mali užitak u jednom zalogaju. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte, subscribeajte se, pa se vidimo drugi put. Hvala vam puno ljudi, čao!